Pogledajmo pobliže što sve prehrambena tehnologija čini za nas. Tehnologija poput brze pasterizacije produljuje rok uporabe hrane i štiti nas od štetnih bakterija. Prehrambena tehnologija omogućuje izmjenu zraka unutar pakiranja prehrambenog artikla s ciljem očuvanja njegova prirodnog okusa, boje i teksture. Dodatni antioksidansi održavaju našu hranu svježom što je dulje moguće i istovremeno je štite od kvarenja te zadržavaju njezina najbolja svojstva. U svojim kućanstvima možemo iskoristiti prednosti ekoloških hladnjaka, koji ne samo da održavaju hranu hrskavom i svježom, već pritom troše puno manje energije. Ukratko, prehrambena tehnologija omogućuje nam da spriječimo ovo i očuvamo ovo. Prehrambena tehnologija u Europi u skladu je s najvišim standardima kontrole kako bismo mi bili sigurni naša hrana svježa i ukusna, a naše gospodarstvo jako. Prehrambena tehnologija, najbolja kvaliteta hrane.